U pitanju je najveća volonterska akcija u historiji naše zemlje, posvećena prvenstveno čišćenju što više ilegalnih deponija otpada u jednom danu, ali i čišćenju zelenih površina i drugih prirodnih vrijednosti. Već 11 godina za redom radimo na tom nekom poboljšanju, na tom nekom cilju za zalaganje i bolju životnu zajednicu. U prethodnom periodu imali smo dosta priprema, dosta realizacija, te realizacije priprema su trajale čak mjesec dana. Evo danas smo tu da očistimo i da uljepšamo naš grad. Ova akcija je samo dokaz da se misija nastavlja i da se sigurnim koracima nastavlja kretati ka idućim. Izazovno na izgled nemoguće. Ovi mladi ljudi ruše barijere i svake godine teže ka što većim brojevima, kako očišćenog otpada, tako i broja volontera. Odziv svake godine je sve veći, pa tako i ove godine. Veliki broj škola sa područja grada Tuzla uzelo je učešće. Lokacije koje su predviđene za danas jesu neke naše ustaljene lokacije koje smo čistili prethodnih godina. Međutim, eto, pokazalo se da nisu, da se građani vraćaju nesavjesno, odlagali svoj otpad, i tako da smo mi dužni ponovo to očistiti. Glavna lokacija kao i svake godine jeste izletište Ilinđica, koje će ove godine imati čak 4 leona za čišćenje, nešto manje nego prethodnih godina, obzirom da je izletište Ilinđica i uređeno, tako da ima i dosta manje otpada. Pored toga imamo šetalište Slanja Bana, Irac, područje na Ircu, te mjesne zajednice. Samim tim što obuhvatimo mjesne zajednice, trudimo se da obuhvatimo cijeli grad Tuzla. Zahvaljujući podršci kompanije Eko Život, ovlaštenog operatera sistema upravljanja ambalažnim otpadom i zlatnog partnera projekta, u okviru ove akcije omogućeno je prikupljanje ambalažnog otpada koji će biti upućen u proces reciklaže, te time dobiti novu vrijednost.